Kako bi učenicima osnovnih škola približili književnost na jedan zabavniji i moderniji način, osmišljen je projekt Europe Through the Lines of Literature. Povezivanje je to kreativnosti, istraživanje lokacija vezanih uz život određenog pisca. Kako bi zahvalili gradonačelniku na podršci, posjetili su ga učenici osnovne škole Gornje Vrapče, sudionici ovog hvalevrijednog projekta. Europe Through the Lines of Literature međunarodni je kulturni projekt kojemu je cilj upoznavanje Europe putem književnosti. Svaka zemlja članica odabire značajnog književnika čija djela učenici obrađuju na zabavan način. Osnovna škola Gornje Vrapče jedna je od nositeljica ovog projekta. Osim što zapravo uče književnost na puno zanimljiviji njima i prikladniji način, obilaze dakle mjesta iz njihovog života koje bilježimo na digitalnoj karti. I na kraju projekta proizvest ćemo digitalni turistički vodič sa svim lokacijama koje smo u 2 godine za vrijeme trajanja projekta obišli. Ovaj hvalevrijedan projekt tek je jedan od niza aktivnosti programa Erasmus+, kojemu grad Zagreb pruža potporu. Držimo da je to vrijedna inicijativa od strane Europske unije, način da djeca grada Zagreba i Republike Hrvatske upoznaju djecu iz cijele Europe. Učenici ove osnovne škole bili su domaćinom kolega iz Njemačke, Poljske, Cipra, a također su gostovali u Španjolskoj. Koja su književna djela obrađivali u Hrvatskoj, te kakva su iskustva razmjene, informacije su dobivene iz prve ruke. Kad smo se vratili u Zagreb, mi smo zaista bili puni dojmova. I ljudi koji smo tamo upoznali će zaista uvijek ostati u našim srcima i nadamo se da ćemo mi ostati u njihovima. Za vrijeme boravka u našoj školi učenici svih zemalja predstavili su svoje gradove i države, život i rad Ivane Baruć-Mažuranić kao i njena djela raznim digitalnim materijalima. Dok smo učili pjesme grčkog pjesnika Đorđa Seferisa, bilo mi puno zanimljivije da smo snimali i osmišljavali spot nego da smo samo sjedili u učionici i učili njegove pjesme. Učenici osnovne škole Gornje Vrapče u listopadu će posjetiti Njemačku, gdje će osim zabave i razgledavanja imati priliku naučiti nešto više o djelima Heinricha Heina.